Voda je temeljna potreba za život ljudi, životinja i biljaka, kao i za cjelokupni razvoj ljudskog društva. Srećom, Hrvatska spada među 30 vodom najbogatijih zemalja u svijetu, a zdrava i kvalitetna voda trenutno je dostupna većini stanovnika. No, ne prihvaćamo li previše olako ovu blagodat koju nam je priroda darovala i trebamo li se ipak zapitati odakle dolazi voda koju pijemo? Otvorenje Zagrebačkog vodovoda davne 1878. godine svečano je obilježio ban Ivan Mažuranić. U odnosu na ostale metropole, to je 5 godina prije Minhena i samo 5 godina nakon Beča. Vodovod se sastojao od zdenca u Zagorskoj vodospreme u Jurjevskoj ulici. Opskrbljivao je 50.000 stanovnika. Tijekom godina, kako je rastao broj stanovnika, rasle su i potrebe za vodom, te su otvarana nova crpilišta koja danas opskrbljuju 850.000 stanovnika. Svi zdenci smješteni su u nizinski dio grada, oko rijeke Save. Njima se crpi voda iz naslaga saturiranih vodom. Postavlja se pitanje, kako i kada su nastale naslage povoljne za vodoopskrbu? Dolina rijeke Save izgrađena je od sedimenata kvaterne starosti koji su nastali tijekom pleistocena i holocena. Najstariji sedimenti pleistocenske starosti dominantno su izgrađeni od pjesaka, pjeskovitih siltova, siltozne glina i glina u donjem dijelu, a u gornjem dijelu dominiraju čestice dimenzije silta, to su uglavnom pretaloženi materijali izgrađeni od prahova. Na njima nalježu holocenski sedimenti koji su pak dominantno izgrađeni od šljunaka, pjeskovitih šljunaka i u podređenoj mjeri siltova i pjesaka. U početku holocena, prije otprilike 11.500 godina, uslijed reaktiviranja rasjeda dinarskog smjera pružanja, dolazi na ovom području zapravo do prodora rijeke Save, kada počinju nastajati, nazvali bi ih savski sedimenti. Oni su dakle holocenske starosti i dominantno su izgrađeni od šljunaka, iako podređeno ima i čestica dimenzije pjeska, silta i glina. Ono što je interesantno, a što se može vidjeti na karti, da se morfološki uz recentni tok rijeke Save mogu vidjeti i uočiti dvije riječne terase, jedna starija i jedna mlađa, koje su dakle nastale u doljem dijelu holocena i ova najmlađa koja odgovara recentnom dijelu toka rijeke Save, gdje danas imamo recentne savske sedimente koji su dominantno šljunci. Zagrebački vodonosnik je otvoreni vodonosnik. Vodna ploha, odnosno razina podzemne vode, je u stalnom kontaktu s rijekom Savom, koja pak je svojim koritom usječena u aluvijalne naslage. Zagrebački vodonosnik prostire se na površini od nekih 380 km2, negdje od Podsuseda na zapadu pa sve do Rugovice na istoku, znači on se naslanja na samoborsko-zaprešički vodonosnik. Prostiranje sjever jug je negdje otprilike od Ilice na sjeveru pa sve do Stupničke terase na jug. Znači to je prostor u kojem je Sava tijekom posljednjih 10.000 godina taložila šljunke i pjeske. Generalni smjer toka podzemne vode je od zapada prema istoku, s time da se on mijenja s obzirom na vodostaje rijeke Save. Kad je rijeka Sava visoka, znači kad su vodostaje visoki, onda je smjer toka od rijeke Save prema zaobalju, a kad je rijeka Sava niža, kad ima nekakve srednje ili niske vodostaje, onda ona na nekim dijelovima i drenira vodonosni sloj, tako da su za vrijeme niskih i srednjih razina podzemne vode smjerovi paralelno s tokom Save, znači nekako generalno od sjevera od zapada prema istoku. Dakle, smjerovi toka podzemne vode ukazuju da se zagrebački vodonosnik prvenstveno napaja iz rijeke Save, a djelomično i iz oborina. Za dokaz tome provedeno je nekoliko ispitivanja. Uzeti su uzorci sedimenta iz korita rijeke Save, te su izvršena laboratorijska ispitivanja granulometrijskog sastava i testiranje sedimenta u permeametru sa stalnom i promjenjivom razinom. Utvrđena je hidraulička vodljivost od 15 metara na dan, što ukazuje da postoji izravna veza vode u rijeci i podzemne vode. Osim toga, na području crpilišta Zapruđe, pored jezera Bundek, praćena je promjena sastava stabilnih izotopa vodika i kisika u podzemnoj vodi, jezeru Bundek, rijeci Savi i oborini tijekom 2011. godine. Utvrđeno je da izotopni sastav podzemne vode
i vode jezera Bundek odgovaraju izotopnom sastavu vode rijeke Save, što ponovno potvrđuje izravnu vezu rijeke i njenog zaobalja. Razine podzemne vode u zagrebačkom vodonosniku kontinuirano se snižavaju. Ako pogledamo neke od njegograma, to je znači graf na kojem se u vremenu vidi kretanje razine podzemne vode, znači možemo otvoriti piezometar, znači ove plave točke su bili piezometri. Znači vidimo, na ovom njegogramu imamo mjerenje od 72. godine pa sve do 2011. vidimo kontinuirani negativni trend razina podzemne. Ovakav negativan trend zapravo uzrokuje i konstantno smanjivanje količine podzemne vode u zagrebačkom vodonosniku, pa tako ovdje vidimo u analizi koja je napravljena od 1977. do 2007. vidimo da se stalne zalihe kontinuirano snižavaju s obzirom na kontinuirano opadanje razina podzemne vode u vremenu. Razlozi snižavanja razina podzemne vode dominantno se mogu potražiti u snižavanju korita rijeke Save, koje pak je posljedica regulacije Save uzvodnog grada Zagreba. Znači, uzvodno su napravljene hidroelektrane koje su zaustavile, odnosno umanjile donos materijala, šljunka, rijekom Savom do grada Zagreba, a procesi erozije nizvodno, znači od tih hidroelektrana, odnosno akumulacije su se nastavili, tako da danas Sava odnosi šljunak s područja grada Zagreba, nemamo više novog donosa šljunka sa uzvodnih dijelova, tako da se korito Save kontinuirano snižava. Tu je još i šljunčarenje koje isto tako doprinosi snižavanju korita rijeke Save. Znači, to snižavanje korita rijeke Save dovodi do snižavanja vodostaja u rijeci Savi. S obzirom da je rijeka Sava povezana s razinama podzemne vode, dolazi do snižavanja i razine podzemne vode. Znači, nije da imamo manje vode u Savi nego smo imali prije, samo je korito Save niže, time je vodostaj Save niži i time su i razine podzemne vode niže. Stoga je ključno za dugoročno osiguravanje stabilne vodopskrbe grada Zagreba da se taj negativan, kontinuirani trend razine podzemne vode zaustavi. Jedno rješenje koje zapravo može dovesti do zaustavljanja negativnog trenda je izgradnje stepenica, odnosno hidroelektrana na rijeci Savi, a koje bi znači stabilizirale razine podzemne vode i koje bi stabilizirale korito rijeke Save i spriječile odnošenje odnosno eroziju šljunka s korita rijeke Save. Grad Zagreb sa svim svojim sadržajima smjestio se iznad svog jedinog izvora pitke vode i time si postavio veliki izazov. Kako živjeti i normalno funkcionirati uz istovremenu zaštitu podzemnih voda? Svi pokazatelji novih istraživanja kakvoće podzemnih voda zagrebačkog vodonosnog sustava upućuju da su podzemne vode djelomično onečišćene ili zagađene. Uzroci onečišćenja podzemnih voda se najčešće mogu povezati sa vrlo velikim brojem različitih izvora onečišćenja i to poglavito točkastih ili plošnih te potencijalnih izvora onečišćenja. Utjecaji navedenih izvora onečišćenja su višestruki, a najnovija istraživanja koja su provedena u razdoblju od 2009. godine do danas u okviru međunarodnog FP7 projekta Genesis pokazuju da je na zagrebačkom području moguće izdvojiti 5 glavnih skupina onečišćivala koje predstavljaju ugrozu za podzemne vode. To su prije svega nitrati, pesticidi, zatim potencijalno toksični metali, farmaceutski spojevi i klorirani ugljikovodici. Uzrok osjetljivosti ovog vodonosnika leži u činjenici da je otvorenog tipa. Jednostavnije rečeno, krovinskog pokrivača ili nema ili je vrlo male debljine, a razina podzemne vode je vrlo blizu površine terena, što se može vidjeti i na karti debljina nesaturirane zone. U okviru projekta Genesis izvedeni su terenski eksperimenti trasiranja nezasićene i zasićene sredine sa svrhom utvrđivanja brzine širenja onečišćivala. Eksperiment trasiranja nesaturirane zone s ciljem definiranja parametara transporta, prvenstveno longitudinalne disperzije, proveden je u blizini budućeg crpilišta Kosnica. U prvom koraku izvedena je pedološka jama u koju su ugrađena 4 lizimetra na dubinama od 40, 80, 110 i 140 cm.
Osim lizimetara, instalirana su i dva tenziometra, dvije sonde za električnu vodljivost i dvije sonde za mjerenje sadržaja vlage. U eksperimentu je korišten konzervativni traser kalcijev klorid. Prva pojava trasera na najplećem lizimetru zabilježena je već nakon sat vremena, a za koeficijent longitudinalne disperzije usvojena je vrijednost od 1 cm. Iz rezultata disperzije zaključujemo da se potencijalno onečišćivalo može vrlo lako širiti kroz nesaturiranu zonu. Za potrebe modeliranja toka vode u nesaturiranoj zoni napravljene su brojne analize hidrauličkih parametara, kao što su ukupni volumen pora, retencijski kapacitet za tla, za vodu i zrak, volumna gustoća te, naravno, najvažniji parametar hidraulička vodljivost. Hidraulička vodljivost je određivana na tri načina. Metodom permeometra s promjenjivom razinom, granometrijskim analizama i empirijskim formulama, te pomoću softvera Rosetta Light, koji kao ulazne parametre koristi granometrijski sastav i volumnu gustoću. Disperzijski eksperiment u laboratoriju napravljen je u svrhu dobivanja vrijednosti longitudinalne disperzije na koloni tla. Kao i u terenskom eksperimentu, korišten je traser kalcijev klorid. Koncentracije klorida u uzorcima perkolirane vode određene su metodom ionske kromatografije. Sorpcijski eksperimenti određeni su u laboratorijskim uvjetima i to na dva načina. Na koloni tla, to jest neporemećenom uzorku horizonta tla i seriji porušenih uzoraka. Uzorci su u oba eksperimenta tretirani s otopinama koje sadrže poznate koncentracije olova, cinka i kadmija. Koncentracija metala u eluatu tla određene su plamenom atomskom apsorpcijom. Sorpcijskim eksperimentom dobijeni su visoki koeficijenti distribucije za kadmi, olovo i cink, te su izrađene sorpcijske izoterme. Postignute su jako dobre korelacije za sva tri analizirana elementa. Sorpcija predstavlja sposobnost tla da u otopini tla zadržava različite tvari poput iona, molekula, koloida i čestica. Iz rezultata sorpcijskog eksperimenta može se zaključiti da se približno 90% potencijalno toksičnih elemenata zadržava u tlu. Uslijed negativnih prirodnih ili antropogenih utjecaja na nesaturiranu zonu, primjerice zbog pojave pukotina u tlu ili odstranjenja zaštitnog sloja tla, može doći do pronosa potencijalno toksičnih elemenata u saturiranu zonu. Osim spomenutih eksperimenata, na uzorcima prikupljenim u porušenom stanju, u svrhu boljeg definiranja kemijskih parametara nesaturirane zone, određivani su i pH, sadržaj organske tvari, sadržaj željezo-manganskih oksihidroksida, ukupni sadržaj potencijalno toksičnih elemenata, te sadržaj elemenata u ekstrakcijskim frakcijama. Trenutno je u izradi detaljna analiza minerala glina. Sve te analize pomoći će u objašnjenju rezultata sorpcije. Disperzijski eksperiment na Vucrkoviću Stara Loza, koja se nalazi ovdje na zapadnom dijelu grada Zagreba, znači s lijeve obale rijeke Save, proveden je s ciljem određivanja parametra transporta, koje pak opisuju u kojoj mjeri i koliko brzo se nekako onečišćenje širi kroz podzemnu vodu, odnosno kroz vodinu sinusa. Za potrebe disperzijskog eksperimenta zbušeno je 15 bušotina, jedna utisna i 14 opažička. Prvi red opažičkih bušotina smješten je 25 metara od utisne, dok je drugi red opažičkih bušotina smješten 50 metara od utisne bušotine. Jedan od osnovnih zadataka bio je da se dobro orijentiraju te bušotine s obzirom na izrazito velike promjene smjera toka podzemne vode u nekom kraćem vremenu, tako da smo morali orijentirati bušotine tako da na dan utiskivanja trasera znači smjer toka bude po sredini istraživačkog polja. Eksperiment trasiran je proveden tijekom mjeseca srpnja i kolovoza 2011. godine. Traser je ubačen 4. srpnja. Cijeli eksperiment trajao je 40 dana, tijekom kojih je 17 ljudi, mahom studenta Rimljog fakulteta, vršilo uzrokovanja 24 sata na dan. E,
4,5 dana nakon utiskivanja trasera, znači koji je bačen u utisnu bušotinu, traser se pojavio na prvom redu bušotina, a nekih 9 dana nakon utiskivanja, traser se pojavio na drugom redu bušotine koji je bio udaljen 50 metara od utisne bušotine. Analizom krivulja prodora trasera, znači na piezometrima na kojemu smo utvrdili da se pojavio traser, utvrđena je disperzivnost od 3,4 metra i to longitudinalna disperzivnost i transverzalna u iznosu od 0,28 metra. Brzina toka podzemne vode utvrđena je u iznosu od nekih 3,5 metara na dan. Pojava visokih koncentracija nitrata i pesticida u podzemnim vodama zabilježena je naročito u južnim i jugoistočnim dijelovima zagrebačkog vodonosnog sustava. Pojava povišenih koncentracija potencijalno toksičnih metala je prije svega posljedica prirodnih procesa, primjerice mineralizacije i trošenja stijena okolnoga gorja, međutim može biti i posljedica utjecaja različitih izvora onečišćenja. Primjerice, pojava bakra u tlu je posljedica poljoprivredne proizvodnje, a povišene koncentracije kadmija, olova i cinka su prije svega posljedica atmosferskog taloženja čestica iz urbanih izvora onečišćenja, kao što su primjerice emisije iz industrije, zatim odlagališta otpada, vrlo visoke koncentracije farmaceutskih spojeva u tlu i podzemnoj vodi su naročito utvrđene u utjecajnom području odlagališta otpada Jakuševec, ali i u sedimentima korita nekih potoka. Što se tiče kloriranih ugljikovodika, povišene koncentracije prisutne su prije svega zbog utjecaja točkastih izvora onečišćenja, kao što su primjerice propusni podzemni rezervoari, propusna kanalizacijska mreža ili odlagališta otpada. S obzirom da su strategijom upravljanja vodama Republike Hrvatske podzemne vode na zagrebačkom području definirane kao strateške zalihe, koje su od prvorazrednog nacionalnog interesa za Republiku Hrvatsku, postavljaju se pitanja. Što nam je začiniti? Kako ćemo zaustaviti negativne trendove i osigurati dovoljne količine pitke podzemne vode za sadašnje, ali i za buduće generacije? Prije svega, moramo promijeniti način razmišljanja o podzemnim vodama kao izvoru neograničeno dostupnih količina pitke vode. Rezultati projekta Genesis pokazali su da je kvantificiranje ekonomske vrijednosti podzemnih voda nužno za efikasno upravljanje i gospodarenje podzemnim vodama. Stoga je vrlo bitno da donositelji odluka prepoznaju važnost provedbe ekonomske analize u cilju određivanja vrijednosti podzemnih voda zagrebačkog vodonosnika. Zagreb danas nema alternative u izboru. Ili će sačuvati preostale upotrebljive količine podzemne vode, ili će postupcima koji u najmanju ruku zbunjuju biti prisiljen piti vodu koja će prethodno morati proći kroz nepoznato skupe postupke i koja neće imati kakvoću prirodno zdrave pitke vode.